Ferrero roštortica, sastojci kora, 4 jajeta, 2 kašike fruktoze, 50 g čokolade, 1 kašika, kakao, 2 kašike mlevenog lešnika, 100 ml mleka, 1 kesica, praška, za pecivo, 3 kašike brašna, fil. 250 g šlag kreme, 150 g čokolade, jedan čaša kisele pavlake, 100 g lešnik napolitanki, 100 g seckanog pečenog lešnika, 450 ml vode priprema. Pre svega želim da se zahvalim svima na čestitkama. Hvala vam od srca drage moje, divne ste. Hvala i recepti, com na lepoj nagradi i poklonu. Mikser je super. Stigo je neočekivano. Baš sam se iznenadila, ali je stikao u pravo vreme jer sam sigurna da će moju rođendansku tortu sljedeće nedelje super umutiti. A sada jedna manja tortica, ali jako ukusna i kremasta, jer sam morala da počastim ukućane za osvojenu nagradu i samim tim isprobam mikser. Za koru umutiti belanca, dodati fruktozu, mutiti još malo, a zatim dodati mleko u koje je otopljenja čokolada, Zatim dodati brašno, prašak za pecivo, kakao, sjediniti na kratko pa dodati i lešnike. Sjediniti i izliti u tepsiju sa pek papirom. Koru ispeći u zagrejanoj reni na 200 c. Vrhom oštrog noža proverite kada je gotova. Koru odvojiti od papira i ostaviti da se ohladi dok se pripremi fil. Umutiti šlag kremu sa 450 ml vode čokoladu otopiti na pari ili na laganoj vatri. Kada se prohladila dodajte šlagu i sjedinite mikserom. Odvojite malo od ovog šlaga za ukrašavanje i stavite u frižajder. Za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.